Stavite file ribe u kocku leda i nakon toga vrijeme je za pečenje. Program kaže da se riba peče 7 minuta. Sasvim dovoljno vremena da se sav taj led otopi, zar ne? Međutim, ova pečnica razgovara s vašim namirnicama i nakon 7 minuta savršeno je u njoj pripremljen riblji file, a kocka leda je ostala netaknuta. Ovo je Mileova najnovija pečnica nazvana Dialog. U njoj, kao što ste vidjeli, možete pripremiti ribu u ledu, bez da se led otopi, ili teleći file u pčelinjem vosku, opet bez topljenja voska. Mile tehnologija je sada omogućila Dialog pečnicom sa tehnologijom M-Chef. Ona priprema hranu u volumenu, znači toplina inače djeluje izvana prema unutra. Kod Dialog pečnice ona djeluje u cijelom volumenu tako što razgovara sa hranom. Ona emitira elektromagnetne valove i sama prepoznaje koliko je hrana apsorbirala magnetnih valova i tako zna kada je unutrašnjost neke namirnice gotova. Baš onako kako vi želite. A zahvaljujući gurme asistentu ne trebate ni previše znati o kuhanju. Naime, pečnica vam sama daje upute kako nešto pripremiti. Dialog je tek jedan od proizvoda koje je Mile predstavio u najvećem predstavljanju novih proizvoda u povijesti tvrtke. Svih 10 tvornica diljem svijeta upogonjeno je da proizvede 3000 pojedinačnih modela uređaja u 353 grupe. Osim inovacija, jako se pazilo i na dizajn. Što se tiče linije Pure Line, možemo naglasiti ovaj horizontalni postav uređaja gdje dolazi do izražaja ova traka koja se, od plemenitog čelika koja se nalazi na vrhu vrata i u stvari ručka koja je isto izražena od plemenitog čelika lijepo se uklapa u cijelu sliku. Ljubitelji ručki mogu birati i ostakljenu varijantu linije Vitroline. Međutim, danas su jako popularne minimalističke kuhinje bez vidljivih ručkica. Na taj izazov odgovaramo sa dizajnerskom linijom Artline. Naime, to su uređaji bez ručke. Oni odgovaraju na ove potrebe tržišta kupaca koji imaju kuhinje bez isturenih ručki, minimalističke i čistih linija. Artline proizvodi dolaze u dvije boje, to je grafitno siva i obsidijan crna boja. I bez ručke jednostavno se rukuje njima. Vrata se elegantno otvaraju na pritisak prsta. Osim dizajna, u vodećem proizvođaču premium kućanskih aparata misle i na inovacije. Upravo smo vidjeli jednu od brojnih inovacija tvrtke Miele u novoj generaciji 7000, takozvani Motion React. Naime, kada se približite uređaju, ono reagira i upali svjetla. Jedna od velikih inovacija generacije 7000 pečnica je Food View. To je kamera koja se nalazi u gornjem dijelu pečnice, visoke definicije, i ona radi slike vaših namirnica iz unutrašnjosti i šalje ih putem mobile control aplikacije na vaš pametni telefon ili tablet, kako bi u svakom trenutku mogli vidjeti pečenost, pripremljenost vaših namirnica. Taste Control je još jedna vrlo važna značajka tvrtke Miele. Naime, Taste Control funkcija spriječava namirnice od isušivanja. Kada je odabrani program završio, tada se otvaraju vrata pečnice i u stvari ta temperatura se u sljedećih par minuta snižava čak za 100 stupnjeva, kako bi se spriječilo daljnja obrada namirnica. Još jedna samo Miele značajka je Perfect Clean. Naime, Perfect Clean oprema i unutrašnjost pečnice spriječava hranu i namirnice od prijanjanja za površinu. Zna recepte, sama priprema hranu, jednostavno se čisti i elegantno izgleda. Nas je nova generacija Miele proizvoda osvojila, a vas?